Zamjenik predsjednika sindikata prometnika vlakova Mario Grbešić je zajedno s 50-ak radnika s područne jedinice Sjever ispred Koprivničkog kolodvora oštro kritizirao postupke HŽ infrastrukture, zbog kojih, kako kažu, svjesno ugrožavaju sigurnost željezničkog prometa u Podravini. U ovom području, znači nedaleko odavde, na dionici Koprivnica-Đekinje, dugoj 13 km, postoje tri željezničko-cestovna prijelaza, koja su već 14 mjeseci u stanju kvara, odnosno neosigurni. Problem leži i u najavljenoj reorganizaciji zbog koje će područna jedinica Sjever ostati bez 60-ak izvršnih radnika, unatoč tome što se ovoj mjeri suprotstavljaju struka, sindikati i radničko vijeće, a boje se i sindikata i novih katastrofa na pružnim prijelazima. Važno je to da poslodavac, naš upravitelj infrastrukture, svjesno krši sigurnosne odredbe. Znači, to je neizvedivo. I 1.3. se ne može dogoditi. Znači, ti ljudi ne mogu odraditi taj posao na način na koji se od njih zahtjeva. Nije pitanje da li će se dogoditi katastrofa većih razmjera. Znači, samo je pitanje kada će se dogoditi. Iako je za područje prometne jedinice Sjever još 2015. godine obavljen kapitalni remont, godinu dana nakon prijelazi su isključeni iz signalno-sigurnosnih uređaja, jer su nepouzdani. Pitaju se i sindikata gdje je nastao problem i tko je odgovoran što kvar koji se prema pravilniku mora otkloniti za 3 sata nije otklonjen već 14 mjeseci. A sukladno tome očekuju da će izvršni radnici ostati na svojim radnim mjestima kako bi na riskantnim prijelazima i dalje budno pazili na sigurnost u željezničkom prometu.